Čim moje čudovište krene u napad, tvoj svijet će se srušiti. Ej, Jugi, moramo zaustaviti ovo. Sad je dosta. Ostavi Maji na miru. Ti želiš uništiti mene, a ne nju. To je istina, faraone, ali sad se samo malo zabavljam. Nema toga što volim više od poigravanja nečijim umom. Marik! Ne brini, uskoro ćemo se suočiti. Čekam taj trenutak, otkad me obitelj prisilila da istetoviram drevne rukopise na leđa i natjerala da čuvam tajnu faraonove moći do njegovog povratka. Faraonove tajne? I mada je ta dužnost donijela veliko priznanje imenu Ištar, meni je donijela samo veliku patnju i očaj. Naraštajima su svi članovi moje obitelji bezradno čekali faraonov povratak. Osim mene. Služenje drevnom vladaru je posao za budale. Da dam svoj život i budem sluga 5000 godina starom kralju, kad cijelo vrijeme u rukama imam ključ njegove moći, ja ću postati kralj. Moram otkriti što piše na Marikovim leđima. Uvijek sam znao da me čeka velika budućnost. Samo trebam skupiti sve prave dijelove kako bih mogao ispuniti svoju sudbinu. Ovo ludilo mora prestati, razumiješ? I to odmah! Ludilo je tek počelo. Mučenje tvoje male prijateljice je samo vježba, jer uskoro ćeš patiti ti. Dok će svijet napokon uzmicati predamnom od straha. Ova igra u sjeni je gotova. Došlo je vrijeme da zauvijek zatočim tvoj u sjenama. Joey, ne! Ej ti, prekini odmah ovaj dvoboj. To je protivno pravilima bojnoga grada. Onda ću ja to učiniti. Bićeš diskvalificiran. Baš me briga. Sve je gotovo. Dobro kažeš, dušo. Uskoro ćeš osjetiti bijes bogova. O ne! Krilati zmaju Ra u izravan napad. Pazi se, Maji! S Bogom. Zaboravi na mene, bježi odavde! Ni slučajno, Maji, ne bez tebe. Krilati zmaju Ra, uništi ih oboje. Slušaj, Joey, nemoj izigravati junaka, bježi! Slušaj, ostajem ovdje i točka. Hvala ti. Drži se. Nikad nitko nije učinio ovako nešto za mene. Biće sve u redu, Maji, obećavam. A ja nikada ne prekršim obećanje. Sad je dosta! Jugi! O, baš divno. Čini se da ću moći uništiti Jugija i prije nego što sam planirao. Ne baš! Tvoje tamne moći nemaju utjecaja na mene! Sve ću zaštititi od tvojeg zla! Sumnjam u to. Nitko se ne može otuprijeti nezaustavljivoj sili ovog čudovišnog stvorenja. Krilatog zmajara. Uništit ću vas sve troje. O ne! Jugi! Pomozite mu! Molim te, ustani! Ne brini, Jugi, sve će biti u redu. To ti misliš, glupane, ali bojim se da nije tako. Izgleda da sam pobjedio. Čekam. Ostala je bez životnih bodova, pa me odmah proglasite pobjednikom. Pobjednik ovog dvoboja je gospodin Marik Ištar. Da vidimo kolika je šteta da mogu prouzročiti još. Jugi, ajde, ustaj, stari. Koga ja to vidim, trebao bih ga odmah poslati u kraljevstvo sjena. Samo se ti nadaj. Opusti se i još ga trebam. Ali ti nećeš biti te sreće. I treba te naučiti da se ne petljaš u stvari koje te se ne tiču. Ovo bi te trebalo zadržati. Ne mogu se pomaknuti. Možda ćeš sljedeći put 2 puta razmisliti prije nego se nepozvano umiješaš u dvoboj. Joey! Što si mu učinio, Marik? Ne brini se, bit će sve u redu, ali mi još nismo završili. Još uvijek imaš moju božansku kartu u svojem špilu i želim je natrag. Vrijeme je da ispunim svoje obećanje
Rekao sam da ćeš završiti u kraljevstvu sjena ako izgubiš. Kraljevstvu sjena. Zar si zaboravila? Znam da ti je pamćenje slabo, ali mi smo se nešto dogovorili. Zato